O Bože, daj da budem koji svi drugi ljudi, da idem tiho, sličan svagdanjem prolazniku, za najobičnijim da srce moje uvijek žudi, riječ mi oduzmi koja zvoni isprazno u sliku. Oduzmi mi moć kojom drugome dočaram sve što on jadnik nije mogao izreći. Ugasi moje bdjenje noćno u kome skrušen stvaram radost i bol od koje sam već klonuo pri svijeći. Kakav to šum sad čujem oko svoga čela, zar vijenac lovorov već pletu tajni prsti? Opusti, neka iz mog siromašnog sela gladno stado koza slatkoga pobrsti.